Na prostoru uz Baziliku Presvetog srca Isusova predstavljena je zaklada za njenu obnovu i izgradnju pastoralnog centra Ana Marija Carević. Ana Marija, po kojoj je zaklada dobila ime, uslijed zadobivenih teških ozljeda preminula je dan nakon razornog potresa u Zagrebu 23. ožujka 2020. godine. Unatoč naporima liječnika, naša draga Ana Marija u predvečerje prije godinu dana zamijenila je ovaj krhki i razaranju podložni svijet vječnošću u Božjem okrilju. Zašto je dobri Bog dopustio da služeći se zatvaranjem zbog korone mnoge sačuva od vrlo vjerojatne smrti zbog potresa, a ne i nju? Ostaće za nas tajna. Apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, Giorgio Lingua, nadovezujući se na patera Matića, kazao je kako tek zrno koje pavši na zemlju umre, može donijeti obilat rod. Današnje otvorenje zaklade za obnovu Bazilike srca Isusova i izgradnju pastoralnog centra Ana Marija Carević zauvijek nas podsjeća da Ana Marija i dalje živi. Cvijet koji je Gospodin ubrao u cvijetu njezine mladosti više neće uvenuti. Posebno je emotivno bilo obraćanje majke pokojne Ana Marije. Za buduće naraštaje koji će posjećivati pastoralni centar, vjerujem kako će Ana Marija biti primjer, veliki poticaj i smjernica kako treba živjeti s Isusom. Ljubiti ga svim srcem svojim i svom dušom svojom. Toliko da ju u tako ranoj dobi spoznaš da ti je on uistinu jedini pravi, iskreni i, kako bi Ana Marija rekla, najbolji prijatelj. Sebi samom često ponavljam da Bog poziva u nebo one najbolje, da bismo mi preostali što češće dizali srce i misli za njima k nebu. Dakle, i njihova smrt je sjeme života, ali ne bilo kakvog, nego ispunjenog, smislenog, dobrog života. Nakon predstavljanja zaklade i komemoracije, pater Damir Kočiš proveo nas je Bazilikom srca Isusova i pojasnio u kojoj su fazi radovi. Mi smo u fazi stabilizacije, učvršćivanja, tako da pratimo situaciju i s naše ljudske strane ne bi htjeli dozvoliti da krene nešto po zlu, odnosno da se dogodi da evo se sruši ono što se ne bi smjelo ili ne bi trebalo srušiti. Na predstavljanju zaklade i komemoraciji bili su i predstavnici Sabora, Vlade i Grada Zagreba. Ministrica Obuljen Koržinek istaknula je kako je ova zaklada dobar poticaj i za obnovu duha koja nam je također potrebna.